Oni time dobivaju dodatnu kvalifikaciju za mjeru pomoćnog stolara i u drvnoj industriji koja se širi zapravo i raste, kasnije mogu pronaći posao. Oni imaju kvalifikaciju, zanimanje koje ne mogu pronaći posao već duže vrijeme i oni su dugotrajno nezaposleni gotovo više od godinu dana. Baša Bogunović iz Darovara. Došao si tu u suvenir raditi na 6 mjeseci preko da. Mjere za dugotrajno nezaposlene. Dakle. Koliko dugo si nezaposlen? Pa godinu i nešto. Godinu i nešto na zavodu? Da. Koliko imaš godina sada? 27. To je jedna odlična mjera Vlade Republike Hrvatske za dugotrajno nezaposlene, kojom smo mi sa Zavoda zapošljavanja dobili 5 osoba. U prvoj mjeri u 6. mjesecu, to je već isteklo u 12. da će trajalo 6 mjeseci, naša obaveza od tih 5 jednoga ostaviti trajno zaposlenog. Ta mjera je završila, sad smo ponovno novu mjeru uzeli. Plaća je nekih 2700, ali tako? Tako. Naravno da dobro dođe. Dobro dođe, svakom slučaju. Od tih 5 ljudi koji su u ovom, ajmo reći, turnusu, može se čak i ostati raditi, jel se nadaš možda zaposlenju? Pa, nadam se, naravno. Što si po struci inače? Pomoćni kuhar.